Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o ornamentu. Riječ ornament preuzeli smo iz latinskog i ona označava ukras. Danas kad spomenemo ornament ili ornamentalno, mislimo na nešto što je ukrašeno, nešto što je dekorirano. Šta to znači u likovnoj umjetnosti? U likovnom možemo podijeliti ornament na 3 vrste prema elementima koji se u njemu pojavljuju. Obično se pojavljuju prirodni oblici, recimo stilizirane biljke, životinje, ljudi, pojavljuju se geometrijski oblici i pojavljuje se kombinacija jednog i drugog. Idemo pogledati nekoliko primjera. Pogledajmo fragment, odnosno komadić tepiha iz Irana. Na njemu vidimo prirodne oblike, ali ti prirodni oblici su vrlo stilizirani. Znači to su biljke, ali moramo se dobro zagledati da bi vidjeli gdje bi možda mogao biti neki oblik koji predstavlja cvjetić ili neki oblik koji predstavlja neki list. Ornament je u živim bojama i postavljen je u kontrastu s pozadinom koja je tamnija. Na ovom primjeru tkanine iz Španjolske vidimo geometrijske oblike. Ako se malo pobliže zagledamo, ipak ćemo naći neke oblike koji su očito izvedeni iz prirode. Ovdje vidimo komadić ručnika iz Italije. Vidimo kombinaciju prirodnih i geometrijskih oblika. Geometrijski oblici su ove uže trakice. Vidimo linije i između njih se izmjenjuju plava i bijela polja. U širim trakama vidimo konje. Na donjem dijelu ručnika vidimo ptice i između njih se vjerojatno nalazi oblik koji bi trebao predstavljati kotač. Simetrija je vrlo česta u ornamentalnom izražavanju. Pogledajmo nekoliko primjera. Da nam bude lakše, povući ću os simetrije. Ono što je s jedne strane je isto i na drugoj strani, ali kao da to vidimo u ogledalu. To je primjer zrcalne simetrije. Pogledajmo ovaj primjer ornamenta iz Indonezije. Primjećujemo sve, recimo to tako, što tipičan ornament ima. Imamo ponavljanje oblika kroz koje nastaje ritam, imamo simetriju i oblici su stilizirani. Prevladavaju geometrijski oblici, ali ako se dobro zagledamo, možemo svašta naći, čak i ljude. I za kraj još jedan primjer geometrijskih oblika. Primjećujemo kružni ritam. Oblici koji se pojavljuju u ornamentu su stilizirani, pojednostavljeni su, ali i uljepšani. Ornament funkcionira kroz ponavljanje elemenata. Kroz ponavljanje nastaje ritam i nastaju uzorci. Pogledajmo za primjer pticu i ribu. Očito je da ptice i ribe ne izgledaju ovako u prirodi. Ovo je primjer stiliziranih oblika. Prije nego što krenemo dalje, ponovit ćemo koje vrste ritma poznajemo. Za početak krećemo s ribom. Kad ribu počnemo nizati jednu do druge, nastaje ponavljanje, odnosno ritam koji nazivamo repeticijom. Stalno ponavljamo istu stvar bez promjena. Sad unosim promjenu. Koristim ribu i pticu. I ponavljam riba, ptica, jedan oblik, drugi oblik i tako nastaje ritam koji nazivamo alternacijom. Izmjenjujemo 2 ili više različitih elemenata. Sljedeća vrsta ritma je varijacija. Koristimo postojeće elemente koji na neki način mijenjamo. Promjena je u tome što sam ih drugačije okrenuo i koristio različite boje. Sljedeća vrsta ritma je gradacija, odnosno stupnjevanje. Radi se o promjeni veličine. Koristio sam motiv ptice koji sam ponavljao u okomitim redovima od manjih ptica prema većima. Gledajmo što se dogodi kad motiv ponovimo puno puta. Nastaje uzorak koji sve više djeluje geometrijski i početni oblik ptice se pod navodnicima gubi. Upravo to se događa u narodnoj umjetnosti kod narodnih ornamenata. Stilizirani oblici se ponavljaju kroz generacije, malo po malo se mijenjaju i danas često ni ne znamo da su neki oblici imali u početku neko drugo značenje. Ostala nam je još jedna vrsta ritma, radijacija. Mogli bismo reći da se radi o korištenju postojećih vrsta ritma, ali u kružnom obliku. Često nam djeluje kao da se taj ritam kružno širi. Opet sam se poigrao s pticom i pogledamo kako to izgleda. Prije no što pređemo na nekoliko praktičnih primjera, pogledajmo što mi je bila inspiracija.
Šta mislite, šta je ovo? Čemu bi to moglo služiti? Inspiracija su mi bili utezi koji su korišteni na području obale Bjelokosti i Gane otprilike od 15. do početka 20. stoljeća. Kad kažem utezi, mislim na utege koji su korišteni u trgovini za vaganje stvari koje ljudi prodaju ili mijenjaju za druge stvari. Ovako su izgledali utezi koji su korišteni u ovom dijelu svijeta, a mislim da se možemo složiti da su afrički definitivno zanimljiviji i odličan su primjer ornamenta. Imaju zanimljiv oblik i još su i reljefno ukrašeni. Nadam se da ste uočili da se slični oblici pojavljuju svuda po svijetu u različitim povijesnim periodima. Pojavljuju se i danas. Mene mnogo od ovih stvari koje smo sad vidjeli neodoljivo podsjećaju na stare video igrice. Zadatak: izradimo ornamentalni motiv veličine 10x10 cm u tehnici visokog tiska, linoreza ili karton tiska. Oblikujemo ga simetrično. Opcija A: oblikujte vlastiti ornament. Otisnite svoj motiv, matricu, više puta na papiru, jedan otisak do drugoga, stvarajući na taj način ritam i veći uzorak ornament. Opcija B: oblikujte razredni ornament. Neka svaki učenik otisne svoj motiv, odnosno matricu, samo jednom na svoj papir. Taj list papira pošaljite po razredu i neka svaki učenik doda svoj otisak. Ono što je nastalo, vaš je razredni ornament. Pogledajmo još praktični primjer kako možemo oblikovati ornament u tehnici karton tiska i linoreza. Mali praktični savjet: nemojmo otiskivati ornament jedan preko drugoga jer ćemo na taj način vrlo brzo izgubiti vizualnu čitljivost. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!